7 mjeseci nakon početka prvih sukoba, 6. listopada 1992. hrvatske postrojbe povukle su se iz Bosanskog Broda, čime je ujedno i okončana agonija Bosanske Posavine, koja je gotovo cijela, osim prostora Orašja, pala u ruke bosanskih Srba. Bosanska Posavina bila je za Srbe vrlo važan cilj, jer bi ovladavanjem tim područjem u Savu imali direktan koridor koji bi povezivao Srbiju sa svim okupiranim područjima od Bosne do Hrvatske. Stoga je agresija Jugoslavenske narodne armije, srpskih pripadnika teritorijalne obrane, te domaćih i Srbije i Crne Gore angažiranih paravojnih formacija na općinu Bosanski Brod počela još u ožujku 1992. istovremeno s pojavom barikada u Sarajevu i drugim bosansko-hercegovačkim mjestima. Ipak, za razliku od Sarajeva, situacija u Bosanskom Brodu nije se smirila. Iako je Brod obranjen, Srbi su u prvoj fazi sukoba, u nastojanju da izbiju rijeku Savu, uspjeli zauzeti bosanski Šamac, Modriću i Brčko. Koliko je Posavina bila važna za neprijatelja, toliko je bila važna i za obranu Hrvatske, te se tamo šalju i postrojbe hrvatske vojske. Tijekom travnja 1992. hrvatsko-muslimanske postrojbe oslobodile su veliki dio teritorija i Modriću, presjekli koridor te odbacile neprijatelja u dubinu Posavine. Srbi, dovedeni u tešku situaciju jer su izgubili bitavan pravac za dopremu oružja i ostalih potrepština, ubrzo su okupili i konsolidirali snage i iz 2 korpusa pokrenuli operaciju Koridor 92. Napadi su počeli sredinom lipnja, a nakon 12 dana otpora na Vidovdan i Modriće, vojska bosanskih Srba probila je koridor i tako je Republici Srpskoj osigurala život, a multinacionalnoj Posavini smrt. Istodobno je pala i Derventa, a potom i Odžak. Uslijed konfuzije i nejasnih linija zapovjedanja, veliki dio hrvatskih postrojbi samovoljno je napustio položaje i prešao Savu, odbijajući se vratiti. Nakon stabilizacije bojišnice došlo je do pokušaja hrvatskog protunapada koji je odbijen. Od tog trenutka stanje se samo pogoršavalo. Samovoljni odlasci postrojbi su nastavljeni, a samo su 108. i 3. brigada Hrvatske vojske te 101. brigada Hrvatskog vijeća obrane pružile ozbiljni otpor, što ipak nije bilo dovoljno ni za obranu Bosanskog Broda. Poslije ovog poraza pojavile su se optužbe o dogovorenom ratu i prodaji teritorija, ali do danas nije u potpunosti razjašnjen uzrok pada Bosanske Posavine.